Mislim da je inače u životu važno pitati se i dovesti u pitanje i naša razmišljanja, stavove, a pogotovo ponašanja. Tako i kod Halloweena, mislim da prva stvar koju čovjek treba učiniti je postaviti pitanje zašto ja to slavim i otkuda to i čemu to meni služi. Mislim da je to početak uopće govora o Halloweenu. Ako mi gledamo Halloween, on zapravo, kako se to tumači, nastaje od keltskog jednoga običaja ili keltskog blagdana Samhain, koji je bio vezan uz duše mrtvih, da u taj dan, odnosno tu noć, duše mrtvih dolaze na zemlju. I kasnije je to ostalo prisutno, nitko ne zna točno kako je se to pomiješalo sa kršćanskim blagdanom, odnosno svetkovinom svih svetih i spomendanom svih vjernih mrtvih koji odmah dan nakon, ali bilo je možda i prirodno da će se pomiješati budući da su sva ta tri dana vezana uz zagrobni život. Ono što je isto važno, sama riječ Halloween dolazi od riječi Hallow i Eve ili Even na škotskom, što bi značilo noć svetih. Dakle, danas se kaže za svi svete na engleskom jeziku All Hallows. Dakle, riječ Hallow je stara riječ za svetost. I ta sama riječ Halloween nam ukazuje, dakle, da je ono povezano u sam dan svetkovinu svih svetih. I mi kao kršćani onda trebamo se zapitati koji je pravi Halloween za nas. Je li to Halloween poganski ili Halloween koji je zapravo stvoren u neku ruku zbog propagande i zbog novca, te mi možda nemamo neke direktne veze s nekim Keltima i njihovim poganskim svaćanjima, ali imamo puno više veze sa modernim poganstvom ili u neku ruku novcem i propagandom koju gura taj materijalizam, te se istoga zapitati koji je naš identitet i želim li ja slaviti svi svete, želim li ja slaviti svetost i želim li u tome naći svoj uzor. Jer mi možemo se zabaviti i fino i družiti i proslaviti na različite načine. Mislim da Halloween tu kršćanima sa svim svojim obilježjima i svojom baštinom nije baš potreban.